Dobar dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u program Prvog TV. U ovoj emisiji razgovaramo s načelnikom općine Grude, gospodinom Ljubom Grizelj. Gospodine Grizelj, dobrodošli u program Prvog TV i naravno hvala vam što ste izdvojili vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama što ste nas pozvali da razgovaramo za Prvi TV i evo, dobrodošli vi u Grude, s obzirom da otkrićemo gledateljima da ovo snimamo u Grudama. Da, hvala vam puno. Prije tri godine, više od tri godine ste postali načelnik općine Grude. Možete li nam malo usporediti situaciju onu koju ste zatekli kada ste sjeli na mjesto načelnika općine i sada kada su već prošle tri godine? Pa, zgodno je povući. Uvijek se mi uspoređujemo s nekim vremenima ili s nekim situacijama od ranije. I ovdje je nakon tri godine, gotovo tri godine moga mandata i godinu dana mandata mog prethodnika koji sam ja imao zadaću završiti, je osnovna crta ili osnovna razdjelnica je da smo nakon nemira i političkog i administrativnog i ne znam kakvog sve ne, iz 2010. i 11. i početka 12. danas došli u jednu situaciju da imamo jedan miran prostor i uređen prostor i u političkom i u administrativnom smislu, što je osnovni preduvjet da bi općina uopće funkcionirala. I to bi, čini mi se, da je postizanje tog jednog jedinstva u prostoru, znači ne govorim samo o političkom jedinstvu, nego govorimo o jedinstvu svih društvenih skupina. Dakle, sve društvene kategorije, dakle, i mladi i stari, i poduzetnici, i administrativni radnici, i obrazovani i oni manje obrazovani. Dakle, danas čini mi se više nego ikad dišu za Grude, a to je, čini mi se, najveći pomak u odnosu na stanje prije četiri godine. Koliko ste vi zadovoljni odrađenim svojim mandatom u ove tri godine? Jeste postigli sve ono što ste planirali? Pa to po prilici vam ovako izgleda. Znači, kad krenete u cijelu tu priču, onda vam se čini da ćete promijeniti svijet. Jel? Pa bez obzira jeste li mladi ili ste ovako malo više srebra na glavi kao što ja imam, uvijek vam se čini na početku da će to ići brže, zgodnije, da ćete napraviti nekad neke revolucionarne pomake, odnosno bitne pomake, ali nije to tako. Dakle, mi ipak živimo u jednoj nesavršenom društvu, nesavršenoj državi. Bolje rečeno, evo, nećemo je kvalificirati nekim težim kvalifikacijama. I upravljajući i vodeći zajednicu, kao što je ova općina i mnoge slične općine, vi se susrećete u jednoj interakciji i s različitim razinama odgovornosti, s različitim razinama ovlasti. Često puta su te komunikacije ili kombinacije nemoguće, nerješive. Dakle, badava je vama donijete jedan primjer samo. Vi se trudite i donesete vaš proračun na kraju kalendarske godine za iduću kalendarsku godinu, a onda vam država ili viša razina vlasti, evo da ne naglašavamo koja, to sve skupa uradi ili šest mjeseci nakon toga ili ne znam, ili imate situaciju kakvu imate danas i u Federaciji države Bosne i Hercegovine, da ne znate ni koje većina, ni koje manjina. Tamo gdje god ste osuđeni ili upućeni, zapravo bolje rečeno, na situaciju da morate rješavati vaša pitanja, a gotovo sva se tako rješavaju, u suradnji s drugim razinama vlasti gdje imate ograničenja koja vam drugi nameću, tu ne možete ni utjecati. E sad, opet postoji ona druga strana da vi svojim trudom, marom, ne znam, lobiranjem, možemo to tako nazvati, mi smo naprosto još uvijek jedno lobističko društvo, gdje onaj ko malo bolje zna svog pomoćnika ministra ili nekog drugog rangiranoga će možda završiti svoj projekt ili svoj posao, a vi nećete jer niste to uspjeli. Da, nažalost, to je činjenica. Znači, ne funkcioniramo kao u glavnini svoje funkcionalnosti, kao sustav, nego funkcioniramo upravo po tim lobističkom principu. I to je nešto što nas ograničava. E sad, otprilike kaže se da je oko 70% ukupnog društvenog, a možda čak i više, ukupnog društvenog života se događa na lokalnoj razini. Znači, vi sad imate od lokalnih prometnica, komunalnog sustava, vrtića, osnovnih škola, ne znam da nabrajam dalje, ovoga, kulture, športa i tako dalje, s jedne strane, a uskraćeni su vam mehanizmi da taj život uredite, realizirate. Evo, to je sad ta neka blokada, je sad koliko zadovoljan, koliko nezadovoljan. Da, teško, pa možda u pravilu mislim da dijelimo sudbinu ostalih, da funkcioniramo u priliku, u granicama mogućega. Evo,
teško je, ne bi želio upasti u nekakve zamke samo dopadnosti ili ne znam čega, nego biti realan u tome svemu. Da bolje svakako može, ja očekujem da će nam bolje. Koliko je stanovništvo općine Grude zadovoljno? Je li imate kakvu interakciju ili se obraćate možda građanima? Ja se znam našali po jednoj poslovici ovoga šta kaže narod, jer ako narod gunđa dobro je, ako šuti onda nije dobro. A pomalo gunđaju, ja, čini mi se da imamo dobro stanje. Znači, narod je naravno nezadovoljan, mi smo općina sa 17.500 stanovnika, različitih potreba. Uvijek među svijetom ima oni koji su nezadovoljni. Na ono što ja i politika koju ja zastupam, koju evo provodim ovu četvrtu godinu ovdje, je politika uravnoteženog razvoja, znači razvoja svih naših krajeva. Mi smo ruralna sredina, naglašeno policentrična, dakle živimo u tih 7-8 naših župa i nastojimo voditi tu policentričnu politiku. Neki put ljudi gledajući kratkoročno smatraju da su zakinuti i tako, ali u jednom duljem razdoblju mislim da bi svi trebali biti u priliku zadovoljni, u granicama mogućega. A oni koji su nezadovoljni, nastojimo reagirati, ne možemo svakome udovoljiti, to je točno. E sad, ja svakodnevno sjedim s ljudima, razgovaram, moji suradnici, naravno ljudi vama prezentiraju stvarnost ljepše nego kad izravno s vama razgovaraju, onda vam neće možda neke stvari reći, ustručavaju se, boje se da im nećete zamjeriti i tako dalje. Ali posredno, komunikacija posredna, nekad donosi neke važne informacije koje meni pomažu kod donošenja odluka. Nisam ja zarobljen, ja sam ni u kakvim rješenjima i idejama unaprijed. Dakle, ja sam naprosto slobodan čovjek i mogu percipirati i prihvatiti sve one dobronamjerne komentare i sugestije i pokušati ugraditi, tako je to realno. Znači, da, tako ćete i bolje raditi svoj posao, možemo reći. Naprosto je to tako. Znači, ako je nešto realno, ako su zahtjevi mještana i određenih ljudi, pa čak i pojedinaca, ako su oni realni i primjereni i odmjereni, ako se mogu uklopiti u naše planove, zašto ih ne uklopiti? Bez obzira ako nisu bili dio nekakvog programa kojega smo krenuli u startu ili zacrtali. Tu smo zaista otvoreni, evo, rekao sam vam, ne zarobljeni, nego slobodni. Koliko se ulaže u projekte i napredak općine Grude? Pa evo, to je sad nastavno na ono malo prije pitanje. Dakle, u onom dijelu mi imamo skroman proračun. Dakle, naš proračun je nepunih 6 ili oko 6 milijuna maraka. Kad bi ga iščistili od onih prolaznih stavka, bio bi još i niži. On je dostatan da vam funkcionira ovaj osnovni život. Nekad se to kolokvijalno kaže hladni pogon. Ja. Da vam funkcionira hladni pogon. Tu imamo nešto za redovno održavanje našeg komunalnog sustava i na taj način funkcioniramo. Sve ono što ovisi o grantovima drugih razina vlasti, viših razina vlasti, gdje očekujemo svake godine da ćemo nešto doći, ne ovisi o nama, teško je. Dakle, mi godišnje investiramo ukupno što u tekuće održavanje prometnica komunalnog sustava, maksimalno 1 milijun tekućih sredstava, naših sredstava, a sve drugo preko toga. Ako se posreći te godine, onda to može biti dvostruko ili trostruko više od toga. Neki put to je, neki put nije. Otvorena je nova Violetina tvornica ovdje u Grudama. Koliko ste zadovoljni ulaganjem gospodarstvenika, odnosno poduzetnika u općinu Grude, ali evo i u Bosnu i Hercegovinu? Pa eto, u svim svojim nastupima, ja ili gotovo svim, sam rekao do sada da je grudsko gospodarstvo i poduzetništvo najzdraviji segment grudskog društva. Dakle, jedna mala sredina koja je prije 20-30 godina bila na dnu razvijenosti ukupno nekakvog života gospodarskog u Bosni i Hercegovini, danas je negdje u gornjoj polovici, možda i bliže samome vrhu. Dakle, isključivo zahvaljujući grudskom poduzetništvu, ambicioznim pojedincima s vizijom, ljudi koji imaju ideju, koji imaju viziju, koji imaju i način i jasno i svoje ciljeve. Ciljevi se uvijek ne poklapaju s maksimizacijom profita, dakle, nego oni nekad se, najbolje je kad se poklope i s našim društvenim ciljevima, opće društvenim ciljevima, prije svega je to zapošljavanje i zaposlenost ljudi, i u tom smislu smo zaposleni, u tom smislu smo zadovoljni, i isključivo ili najviši dio toga nam se događa kad su u pitanju investicije s naslova domaćih poduzetnika. Da. Svjedoci smo velikog vala iseljavanja stanovništva iz Bosne i Hercegovine. Koliko ljudi sele iz općine Grude?
Pa nismo mi ostali imuni od toga. Dakle, iz područja općine Grude ljudi migriraju u ovoj sezonska migracija. Dakle, poznato je da imamo jedan dio ljudi koji se sezonski rade. Da, ali sve više obitelji pakiraju svoje kofere i idu dalje. Tako je. Pa evo, mi, čini mi se, kad bi, makar je moj nekakav dojam i ulazni podaci koje ja imam ovdje, da općina Grude ipak je možda negdje najmanje pritisnuta, izložena takvoj jednoj situaciji, jer većina ljudi, evo, zahvaljujući otvaranju nove tvornice, traži svoja rješenja ovdje. Znate, ljudi su vam zadovoljniji s manje u svom kraju, tamo gdje su oni navikli, gdje su oni opstali, gdje su rođeni na kraju krajeva i planiraju svoje obitelji zadržati. Tako da možda općina Grude je za nijansu manje izložena takvoj jednom trendu nego ostale općine ovdje. Nije zabilježen prevelik broj odlazaka cijelih obitelji. Dakle, imamo te migracije sezonske na određeno vrijeme. Neki naši poduzetnici odavde, Gruđani, imaju svoje uređene djelatnosti po Hrvatskoj, po Njemačkoj, manje više. Tako da muževi, najčešće su to muževi, rade u Njemačkoj, ne znam, godinu, pola godine, godinu ili dvije, i onda se vrate tu. I evo, to bi pravi naš cilj bi zapravo i bio da pokušamo te investitore dovesti ovdje, da im ovdje organiziraju uvjete za rad, a da ne moraju odlaziti. Da, kako bi se sve manje ljudi selilo. Možete li nam za kraj reći kakvi su planovi za budućnost općine Grude? Pa osnovna zadaća je nekakva naša strategija dugoročna. Dakle, i dijelom je oblikovana u vrijeme moga mandata, a dijelom nastala i puno ranije, je strategija da prometno uredimo Grude. Grude imaju ogromni problema s prometom. I bilo je tu i subjektivnih razloga i objektivnih o kojima smo govorili u ovom razgovoru. Znači, ono što čini taj spektar subjektivnih problema, dakle prije svega određenih vlasničkih, imovinskih itd., čini mi se da rješavamo to. Čini mi se da smo na dobrom putu da riješimo imovinske odnose i da ćemo subjektivnu stranu eliminirati ovdje i da onda kažemo objektivno ovoj državi koja nam treba pomoći da riješimo te probleme. Mi sami ne možemo, dakle, riješiti taj ključni problem. Preduvjet svih preduvjeta ili conditio sine qua non je da riješimo prometne zavrzlame, da riješimo i jednu i drugu cestu, i sjevernu i južnu, odnosno južnu prije, pa onda sjevernu, da bi stvorili okvir da bi gospodarstvo moglo jasno se razvijati i raditi. Znači, poznato je da mi imamo granični prijelaz, jedan od najfrekventnijih graničnih prijelaza na području Bosne i Hercegovine i Hrvatske, jedan od 3-4. Dakle, danas 30.000 ili gotovo 30.000 teških kamiona prođe kroz Grude, a sve vam to prolazi kroz jednu jedinu ulicu. Mi ćemo sve učiniti, znači, ne samo u našim planskim dokumentima, nego i u stvarnom radu i životu, da operativno primaknemo što bliže realizaciji. I evo, imamo određene naznake da bi ova federalna vlada koja trenutno obnaša mandat i institucije i ustanove zadužene za promišljanje prometa, da su nam sklone, da mi smo planske dokumente određene napravili i prostorno-planskoj dokumentaciji predvidjeli i sjevernu obilaznicu i uradili određena idejna rješenja. I upravo ovih dana ta idejna rješenja guramo, da upotrebim možda jedan izraz koji nije. I pokušavamo lobirati, pokušavamo ga nametnuti kao temu. Mislim da smo na dobru putu da to uspijemo, da bi ta tema dominirala kad je promet u Zapadnoj Hercegovini u pitanju, možda bi bila i glavno pitanje, jer nemojte zaboraviti, znači, da grad Split i Splitsko-dalmatinsku županiju, kad je osim autoputa ova prometnica koja prolazi kroz srce Gruda spaja s postarom i sustavkom Hercegovine. Hvala vam, gospodine Grizelj, na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Prvoga TV. Ovaj put naš gost je bio načelnik općine Grude, gospodin Ljubo Grizelj. Lijep vam pozdrav.